Povijest Varaždina. Varaždin je 1776. godine bio glavni grad, a onda, nakon strašnog velikog požara, glavni grad postaje Zagreb. Legenda kaže da je upravo ovdje zaustavljen požar. Crkvu Svetog Florijana su obnovili. Zanimljivo, jer Sveti Florijan je zaštitnik od požara i vatrogasaca. I baš tu je zaustavljen požar. Zanimljivo. Sad ima legenda koja je zapravo... kako je zapravo požar počeo. Želite li čuti? Jedno toplo proljetno popodne 1770... Želite što? Čuti. Ko ne čuti? Čuti. Da, ovo je... Slušati. To je slušati. Čuti. Dobro, ajmo ispočetka. Čuti. Ok, ajmo. Sad, ima legenda kako je zapravo požar počeo. Želite li čuti? Jedno toplo proljetno popodne 1776. godine zvono na tornju crkve Svetog Nikole označavalo je podne. Majstori su nešto radili, gradili kuću. Jedan 14-godišnji dječak, Jakov Verček, trebao je donijeti vodu. No, bolio ga je zub i molio je prijatelja da mu da cigaru, kako bi ga manje bolilo. Jakov uzme cigaru, uzme kopanju, posudu gdje ljudi hrane svinje i natoči vodu. Odjednom je velika krmača počela trčati prema njemu. Jakov se uplašio i počeo trčati. Spotaknuo se i pao u veliku hrpu slame. Kako je taj dan jako puhao vjetar, vatra se brzo proširila. Ubrzo je zahvatila i trgovinu baruta, mnoštvo kuća, crkve. Drugi dan su uspjeli zaustaviti požar. Jakov je dobio za kaznu 12 udaraca batina u svom selu Sračincu i još 12 na glavnom trgu u Varaždinu.